Cijeloživotno obrazovanje tema je našeg prvog gostovanja i vrijeme je pozdraviti naše prve goste. Gospodin Aco Momčilović je predsjednik udruge MBA Croatia. Dobro jutro. Dobro jutro. I gospođa Tihana Dragičević je stručnjakinja za poduku trenera. Nekako smo vas spojili kako bismo našim gledateljima definirali i objasnili važnost cijeloživotnog obrazovanja. Ali prvo smo napravili jednu malu anketu da vidimo što znamo uopće o tome što je cijeloživotno obrazovanje. Ja uopće ne znam što to znači, jer cijeli život učim. Tako da ti ne bi znao odgovoriti. Dakle, za vas to nije nikakav novitet? Ne. Moraš stalno učiti i raditi, inače zahrđaš. Čovjek mora biti u tijeku, mora jednostavno pratiti i dalje se educirati i tako. Zašto ne? Dapače. Ma čovjek treba stalno učiti, a ako ne uči zaostaje. Znači treba biti u trendu. To je manje. Apsolutno nužno i to bi trebao na tomu raditi maksimalno svaki. A šta bi kad dođe čovjek ugodno šta bi radio? Bolje i to nego u gostioni biti. Pa jednostavno internet, pa normalno sve informacije su tamo, da čitam novine i tako, dnevne. Ne svaki dan, ali uglavnom trudim se, evo. Jeste li vi sada spremni iz početka nešto učiti? Pa ne bi smetalo, da? Što na primjer? Pa ne znam, možda ono u mladosti što nisi stigao, nisi imao vremena. 70 godina mi je dovoljno. Neka idu unuci, imam 5. Učim, ali bez uspjeha. Internet i ovo savladati, ali to što god naučim odmah i zaboravim. Pa divno je čuti naše građanke i građane koji imaju volje, nekad neuspjeha, nekad uspjeha, ali bitno je raditi na sebi cijeli život. Ljudi koji imaju puno iskustva u ljudskim potencijalima su naši gosti, pa vas molim evo za komentar. Ko će prije? Pa evo, može. Mislim da su očekivani zapravo odgovori, oni su dosta generalni i zanimljivo je normalno jer su socijalno poželjni odgovori. Svi će reći načelno da, treba se educirati ili mi cijelo vrijeme nešto učimo. Naravno, treba vidjeti koliko je povezano i neko ponašanje sa time što ljudi kažu. Možda evo čisto za usporedbu, ako gledamo Amerikance, njih u prosjeku 54% tvrdi da smatraju da trebaju naučiti nekakva nova znanja i vještine. A ako pogledamo još specifično najnoviju generaciju milenijalse, znači njih čak 93% je svjesno i smatra da moraju nastaviti svoje učenje i nakon školovanja. Čak kažu da svakih 5 godina treba mijenjati profesije kako bi se intelektualno razvijali. Što vi kažete, Tihana? Gledajući ovu anketu, baš mi je bilo interesantno promatrati jer nekako mi se čini da otkako je skovana ova riječ cijeloživotno obrazovanje, da se počelo misliti o cijeloživotnom obrazovanju. A prije nekako to tako i tako bilo samorazumljivo. Tako da ne vidim razlike između prije i kasnije, ali mi je drago da se sve više i više javnost, društvo fokusira na proces, a ne na cilj. Cijeloživotno obrazovanje znanja i vještina. Znači sve u to ulazi ili ste vi više koncentrirani recimo na poslovne situacije, na usavršavanje vezano uz društvene mreže i internet? Ili je to recimo i naučiti krojački zanat pod stare dane? Svakako, to je učenje svih mogućih zanata. Naravno, treba vidjeti što tržište traži, u čemu se ima najviše smisla dodatno obrazovati. Ono što je zanimljivo ako napravimo usporedbu, naročito sa nekim zapadnim zemljama, da zapravo, i to će kod nas doći, više neće vjerojatno biti nezaposlenosti, nego je sad skovan jedan relativno novi termin, mislim da je pravi prijevod bio podzaposlenost. Naime, ima više poslova nego ljudi, ali je problem da su ljudi koji imaju full time poslove, koji rade, zapravo ne mogu samo s tim poslovima živjeti, zato što poslovi nisu dovoljno dobro plaćani. Zato što njihove vještine i znanja nisu toliko vrijedni da im zarade plaću koja je za nekakav dostojni život. Tako da onda iz te perspektive ljudi su prisiljeni učiti nova znanja, nove vještine u bilo kojem području, apsolutno, kako bi jednostavno podignuli vrijednost svoga rada. Kad vi radite sa vašim klijentima, koliko su oni svjesni da formalnim obrazovanjem zapravo nije stalo učenje? Moram reći sve više i više.
sve više i više primjećujem iz prakse, a pogotovo zato što postoje nova radna mjesta. Nova radna mjesta koja koja nisu obuhvaćena formalnim obrazovanjem i tako ne samo polaznik mojih treninga i edukacija, nego poslodavac i cijelo društvo je svjesno da se treba nastaviti. Dalje. Kako motivirati radnike, ljude na učenje i kako to radite? Pa dio motivacije dolazi od strane firmi koje su jednostavno zainteresirane da ih poboljšaju i poboljšaju njihovu produktivnost i efikasnost. Naravno, najbolja motivacija je ona intrinzična, kad ljudi sami jednostavno imaju volju, vrijednosti, znatiželju da kontinuirano rade na sebi, da se usavršavaju i stječu nova znanja. To je idealni slučaj. Što se tiče cjeloživotnog obrazovanja, ono zapravo, i ono što je spomenula Tihana, ono ima 3 glavna stupa. To su obrazovne institucije, državne agencije i firme koje također imaju interes da na tome svi skupa rade. I kad se to dobro posloži, onda daje jako dobre rezultate. Ja mislim da je možda lakše ići kroz firmu, ali kad govorimo ponaosob, o kojoj starosnoj dobi zapravo govorimo? Ima li interesa i kod starijih profesionalaca ili su to uglavnom mlađe skupine? To je super pitanje, jer ne postoje granice. Mlađe skupine su osvijestile taj jaz potrebe već kad su ušli u formalno obrazovanje. I onda oni to rade simultano. Dakle, za vrijeme pogotovo fakulteta ili nekih edukacija nakon fakulteta, oni simultano idu na dodatne tečajeve, seminare, treninge, coachinge i tako dalje. Ovi stariji koji su zaposleni, koji su radna snaga, oni to rade uz posao. Dakle, dok rade, oni primjećuju što im nedostaje za radno mjesto i onako ubiru malo sa strane. A ovi koji su na najvišoj ljestvici, oni to rade iz hobija, iz želje, iz možda neke potrebe ako će raditi nakon mirovine. Ili navike. Da, bilo je zanimljivo čuti ovog gospodina koji je rekao pa želio bi naučiti ono što u mladosti nisam stigao, jel? Ja vjerujem da ima puno takvih slučajeva. Da, ima još jedan pojam s kojim baratate, a to je izvrsnost. I mi često i govorimo o izvrsnosti, ali nam nije posve jasno. Izvrsno. Što znači ja izvrsno radim svoj posao jako dobro? Ili sad, s obzirom na to da smo na početku godine, kako ljudima zapravo ukazati na važnost da budeš izvrstan? Da, to je jedan dovoljno širok pojam da se može uklopiti u... Može biti sve i ništa. Tako je, da. Pa, evo možda konkretan primjer. Udruga NBA Croatia okuplja sve ljude koji su u Hrvatskoj završili MBA i još neke poslovne ljude koji jednostavno iz te perspektive pokušavanja da budu izvrsni rade kontinuirano kroz cijelu godinu, svaku godinu na svom obrazovanju, kroz naša predavanja, radionice, jednostavno šire svoja znanja. I to je možda i nekakva poruka, znači bilo bi dobro za mnoge ljude izaći iz onoga segmenta koji isključivo rade i početi učiti i u drugim segmentima stjecati nova znanja, nove vještine, jednostavno biti kontinuirano znatiželjan i upravo to steći naviku učenja, uvijek nečega. Danas, ako ništa drugo, imamo više izvora nego ikada. Imamo mass open online courses, imamo podcaste, imamo različite filmove, YouTube-ove i tako dalje. Znači, materijala ima gotovo beskonačno. Sad, slijedom onoga što smo govorili o motivaciji, vi tvrdite da se zapravo puno lakše može učiti kroz igru. Trebamo li se sjetiti tih dana kad smo učili kroz igru? Apsolutno, apsolutno. Evo nekoliko razloga i zašto. Recimo, poznati hormoni endorfin i dopamin, oni nisu samo hormoni sreće, uzbuđenja, zabave, nego oni su hormoni pamćenja. I onda kada ih uspijemo okinuti kroz dinamične izmjene aktivnosti, kroz promjene lokacija, kroz petosjetila, kroz interakciju, kroz različite sadržaje moderne, brže polaznik pamti. Isto tako, okidanjem veze ruka-mozak, dakle korištenjem tijela, kinestetskog dijela nas, mislim, velika većina nas je tijelo. To je veza koja ide brže nego ova veza kroz jezik. Tako da učenje kroz igru ne samo da je zabavno, nego je efikasno, dugoročno i dugotrajno. Ljudi pričaju o tome.
Da, vi ste po struci profesor jezika, francuskog i engleskog, ali zapravo više ne radite to, da učite ljude je suis tu as, nego što radite? Bravo. Il est. Nous sommes. Da. Bila sam u formalnom obrazovanju. Oduvijek sam željela raditi s ljudima edukacija. I sad mi se ostvario. Par godina u formalnom obrazovanju bilo mi je divno, međutim vidjela sam da postoji potreba nečeg drugog. I prebacila sam se u takozvano neformalno obrazovanje, gdje onda radim sa grupama i individuama, komunikacijske vještine, osobni razvoj, kako raditi s drugim ljudima. Dakle, educiram lidere, educiram trenere, ljude koji rade s grupama ljudi, educiram koučeve, ljude koji rade individualno najčešće s ljudima. Dakle, i to je nešto u čemu sam se ja našla i to je moja strast. I sada evo već više od 10 godina bavim se tim poslom, imam i svoju firmu i živim svoj san. Da, i zapravo i vi stalno se morate obrazovati, jer će vam uvijek dolaziti različiti tipovi ljudi koji traže da pođu stepenicu gore. Tako je. Sad možda isto da i vas malo privatno predstavljamo, znači vi ste po struci psiholog. Tako je. I kako ste se vi našli u ovome? Pa ja sam se zapravo našao u području kontinuiranog obrazovanja kroz više segmenata. Znači, jedan od njih je udruga koju sam spomenuo, MBA Croatia, koja to organizira, ali ja isto tako se bavim, ja sam stručnjak za ljudske resurse, koji isto tako sada ima svoju firmu i radim različite stvari od selekcije kadrova, headhuntinga do edukacija. I zapravo svi mi koji smo u tom području se i kroz sam taj posao jako puno educiramo, zato što imamo puno nekakvih konkretnih primjera, stvari koje obogaćuju naše iskustvo. Tako da mislim da je današnje vrijeme izuzetno zanimljivo zato što svake godine dolazi cijeli novi niz novih tema, novih područja, novih alata koje treba jednostavno naučiti, sladati i prenijeti drugima. Tako da mislim da je svima koji rade u području i ljudskih resursa i edukacija zapravo izrazito zanimljivo i mislim da ima i izazovno. Život je izazov, pa treba iskoristiti i učiti svaki dan nešto novo. Hvala vam lijepa što ste bili naši gosti, sretno, a ako smo barem dio vas, dragi gledatelji, potaknuli da nastavite svoje obrazovanje i pođete korak dalje, super smo napravili.